ne znam detalje. Čuo sam da su ljudi privedeni, odnosno prepraćeni u istražni zatvor, kako se ne zove taj dio. Stalno se mijenjaju ti nazivi. A vidjet ćemo šta će biti. Tri suca, mislim, to je ono, to je sistemski poremećaj, dakle, to nije nekakav... Djeluje kao lupus, dakle, teža imunološka situacija. Puno je tri suca. Šutnja pravosuđa i dalje. Šutnja čemu? Pa, ta događaj poput ovoga, niko se... Pa nema pravosuđa, dakle, postoji jedna polufikcija, dakle, da Vrhovni sud, koji je pak osnivanje visokog kaznenog suda, oduzeto pola glave, da protuustavne, to će katati. Da na čelu Vrhovnog suda je osoba, mislim, kogoda je, ne, koja bi nekim određenim postupcima, stavom, gardom, pokretanjem nekih pitanja mogla činiti razliku. To do sada nije bio slučaj. Ja sam predložio Zlatu Đurđević, nju će HDZ očajnički po svaku cijenu pokušati minirati, pa ćemo vidjeti što će biti dalje.